A idemo sada na najbajkovitiju proslavu rođendana najpoznatije hrvatske dječje spisateljice Ivane Brlić-Mažuranić. Na proslavu u Grad bajki vodi nas Mateja Drmić. Tintilinić, Potjeh, Stribor i ostali likovi priča iz davnine stigle su vlakom iz Zagreba u Slavonski Brod, grad u kojem su nastali. Idemo se oko Tintilinića! Svi skupa! Neki od gosti odjeveni u motive iz crtića. Mi smo se zapravo, tako mi mislimo, da smo se obukli u filmske kadrove iz crtića, pretvorili smo vlak iz davnina. Sve kako bi obilježili 145. rođendan najpoznatije hrvatske spisateljice bajki Ivane Brlić-Mažuranić. Ivana Brlić-Mažuranić je sva svoja djela napisala upravo u Slavonskom Brodu i nekad se mislimo da li jedan čovjek može promijeniti svijet. Pa mislim da je evo, ovih 200 ljudi danas u Brodu pravi dokaz šta zaista može napraviti umjetnost. Njezinu umjetnost gosti su proslavili piknikom u tvrđavi, te se prisjetili omiljenih dijela kroz radionice i pričaonice. Meni najdraža priča je bila, kako se ono, mama? Šuma Striborova. Šuma Striborova. Što ti se svidjelo u priči najviše? Pa kad je ona zmija se pretvorila u djevojku. Šegrt Hlapić. Zašto Šegrt Hlapić? Zato što je Šegrt Hlapić dobar. Njezina najpoznatija djela su Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, Šuma Striborova, a najveći uspjeh postigla je zbirkom pripovjetki Priče iz davnina, koju djeca vole iz jednostavnih razloga. Svijet bajke razvija maštu, između ostalog razvija tu jednu čaroliju i pruža mnoge bitne poruke koje su strašno važne za razvoj, za empatiju jednih prema drugima. A da su dobre za djecu, slažu se i roditelji. Što kažete na ideju proslave rođendana? Odlično. Super, super izlet, poučno, taman uz lektiru, evo živimo lektiru. Da doživi nešto, da sadržaj poveže sa praktičnim dijelom. U staroj Bukovoj gori živio je starac Vijest. Zbog Ivaninih bajki i ova su djeca postala vijest. Osim što Brođani vole njezina djela i crtiće, po njoj su imenovali gradski trg, vrtić i školu. Ivana Brlić-Mažuranić i Slavonski Brod trajno su povezani.